okuplja mediteranske gradove koji se zajednički suočavaju sa izazovima klimatskih promjena. Dubrovnik je jedan od pilot gradova, a kroz ovaj projekt pronalazimo načine kako ublažiti učinke toplinskih valova u urbanim zonama i stvoriti ugodnije prostore za život i boravak. Zajedno s građanima, institucijama i stručnjacima definirali smo hladne pješačke staze koje povezuju ljude, prirodu i kulturnu baštinu. U najtoplijem dijelu dana, tvrđava, u kojoj je smješten Pomorski muzej, postaje idealno mjesto za bijeg od vrućine. A uz pomoć nove aplikacije s elementima proširene stvarnosti, posjetitelji mogu doživjeti slavnu dubrovačku povijest na posve nov način. Naš cilj je jasan. Želimo da Dubrovnik ostane cool grad Mediterana, čak i kad temperature rastu. Uz potporu europskih gradova pokazujemo da prilagodba klimatskim promjenama nije samo nužnost, nego i prilika za bolji održivi život. Dubrovnik sada ima svoj Dubrovnik Cool Pass, digitalnu platformu koja svima pomaže pronaći hladnije i ugodnije rute kroz grad. Osim digitalne verzije, dostupne su i printane mape kako bi stanovnici i posjetitelji mogli jednostavno otkriti sljenovite putove, zelene točke i točke osvježenja. Posebno nas veseli što su Cool Pass nastali kroz suradnju brojnih dionika, od građana i turističkih profesionalaca do institucija. U nizu design thinking radionica zajednički su osmišljena rješenja koja čine Dubrovnik ugodnijim i otpornijim na visoke temperature. Turistička zajednica grada Dubrovnika od početka je aktivno uključena u projekt Cool Nuns kroz radionice, prikupljanje podataka i akcije dijeljenja boca za vodu tijekom najtoplijeg dijela dana. Pozivamo sve da posjete coolpassdubrovnik.com i postanu dio cool promjena u našem gradu. Pomorski muzej kroz projekt Cool Nuns spaja maritimnu baštinu Dubrovnika i suvremenu tehnologiju. U najtoplijem dijelu dana, kada tražimo zaklon od sunca, tvrđava na Mulu, čuvar starog gradskog porta i muzeja, postaje idealno mjesto za bijeg od vrućine. Upravo tada, uz pomoć nove aplikacije koja sadrži audio vodič i proširenu stvarnost, posjetitelji mogu doživjeti pomorsku povijest grada na posve nov i zanimljiv način. Dok istražuju muzejske prostore, moći će otkriti i virtualne priče iz bogate pomorske povijesti Dubrovnika. Na taj način tradiciju pretvaramo u inovaciju i činimo boravak u muzeju ugodnim, edukativnim i inspirativnim iskustvom. Pozivam sve sugrađane i posjetitelje da nam se pridruže, da u sjeni tvrđave Svetog Ivana otplove u povijest na jedan sasvim cool način. Kao predstavnica grada Dubrovnika mogu reći da nam izuzetno drago što je projekt Cool Nuns postao dio naših aktivnosti usmjerenih na razvoj održivog turizma i jačanje otpornosti grada na klimatske promjene. Grad Dubrovnik aktivno radi na prilagodbi na sve izraženije toplinske valove i druge posljedice klimatskih promjena, stvarajući prostore koji hlade, prozračuju i omogućuju ugodan boravak našim stanovnicima i našim posjetiteljima. Posebno bih istaknula sadnju novih drvoreda, obnovu ključnih gradskih parkova kao inicijativu za postavljanje česmi sa pitkom vodom koje su dostupne svima. Naš cilj je jasan, razvoj grada Dubrovnika kao održivog, zelenog, ugodnog grada, otpornog na izazove klimatskih promjena i po mjeri čovjeka i ljeti i zimi.